U organizaciji Zaklade sveučilišta u Rijeci i Metisa sinoć je održana donatorska aukcija slika kojom su se prikupljala sredstva za Riječki centar za rehabilitaciju i dnevni centar Slava Raškaj, te za razvojne projekte zaklade, njen fond Studenti za društvo znanja. Mi ove godine iz tog spomenutog zakladinog fonda, dakle, izdvajamo konkretno za kupnju opreme Centra za biomodeliranje i inovacije u medicini Medicinskog fakulteta sveučilišta u Rijeci, dakle, taj poznati i famozni 3D printing i projekt realizator zakladin 2017. godine. Na prošlogodišnjoj aukciji prikupljeno je 89.000 kuna, a sinoć je bio cilj skupiti 100.000 kuna kako bi se spomenuti projekti mogli realizirati. Ja očekujem da će rezultati ove godine biti kao sve one tri prethodne zajedno. Jako sam ponosna na ovu aukciju slika danas i što se odazvalo ovoliko ljudi. Zahvaljujući donatorima i samim umjetnicima, na aukciji se nudilo 35 slika s početnom cijenom od 500 ili 1000 kuna. A aukciji su se odazvali brojni Riječani koji su licitirali za čak nekoliko umjetničkih radova. Za sada kupnjom dvije slike, vidjet ćemo, možda još bude do kraja večeri još koja. Mislim da je to od svih nas jedan mali skromni prilog koji možemo dati u predblagdansko raspoloženje. Volimo pomoći ako možemo, a ovo je lijepa gesta. U sklopu aukcije prodavali su se i prigodni kalendari tombola, pa je zajedno s licitacijom prikupljeno gotovo 107.000 kuna.